poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na stadion u Borovom naselju. Danas će 25. kolo Supersport prve nogometne lige sastoji se HNK Vukovarja 991 i NK Brst Bjelobrdo. Gosti iz Brda nastupaju sljedeće sastavno. Sa brojem 1 Ilija Đilas, sa brojem 4 Dorijan Rudić, sa brojem 9 Ilija Pejić, sa brojem 10 Junior Jan Sandej, sa brojem 11 Šimon Grgić, sa brojem 13 Filip Mekić, sa brojem 21 Krvoje Plum, sa brojem 23 Marko Dobrijević, sa brojem 29 Josip Tomašević, sa brojem 30 Josip Knežević, sa brojem 31 Domagoj Pušić. Kapitan momčad igra sa brojem 31 Domagoj Pušić. Na klupi za rezerve sjede sa brojem 12 pomoćni vratar Bojan Mirović, sa brojem 5 Filip Hrs, sa brojem 6 Branko Kostić, sa brojem 7 Nikola Mišić, sa brojem 14 Mateo Mendeš, sa brojem 16 Teva Nikolić, sa brojem 19 Dominik Solić, sa brojem 20 Luka Kljajić, sa brojem 24 Marko Janković. Trener ekipe gospodin Denis Prstanović. HNK Vukovar 1991 nastupa u sljedećem sastavu na vratima sa brojem 95 Ivan Mandić, sa brojem 3 Dario Rugašević, sa brojem 4 Tomislav Baltić, sa brojem 5 Zinedine Mustadanagić, sa brojem 6 Jako Biljan, sa brojem 9 Tim Karles Krol, sa brojem 10 Dejesus Rabi Ruiz Gonzalez, sa brojem 19 Marlon Trillo Ros, sa brojem 26 Bismarck Pau Kabinas, sa brojem 34 Mario Tadić, sa brojem 48 Nikolaus Hendrik Jordi Verman. Kapetan momčad igra sa brojem 6 Jako Biljan. Na klupi za rezerve sjede pomoćni vratar sa brojem 1 Ivan Marjanović, sa brojem 7 Ivan Baković, sa brojem 8 Ivan Radošević, sa brojem 11 Sori Ibrahima Berete, sa brojem 14 Ivan Aleksić. Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji iz suncem okupanog Borova naselja. Pred nama utakmica 25. kola Supersport prve nogometne lige između domaćeg hrvatskog nogometnog kluba Vukovar 1991 i gostujućeg Brska iz Bijelog Brda. Evo još jedan lokalni derbi, malo manje od mjesec dana od posljednjeg susreta ove dvije ekipe na istom ovom stadionu. Podsjećam, tada je Vukovar u posljednjim trenucima utakmice došao do pobjede u Golijadi 3-2, utakmice pune preokreta. Najmanje što očekujemo danas je 90 minuta dobrog nogometa koji upravo kreće. Vukovarci su krenuli sa centra i to u sljedećem sastavu. Na golu Ivan Mandić, tu je Dario Rugašević, Tomislav Baltić, Zizou Mustadanagić, Jako Biljan, Tim Torles Knell, Robin Gonzalez, Marlon Trujillo Ros, Tabinas, Paul Bismarck, Mario Tadić i Jordi Verman, prva 11-orica za koju se odlučio, možemo tako reći, VD trenera Vukovara Marko Novoselac, čovjek koji je vodio ovu ekipu sada već treću utakmicu. Prve dvije utakmice, jedna pobjeda, jedan neodlučen rezultat bez primljenog gola u tih 180 minuta momčad Vukovara. Što se gostiju tiče, oni su danas u sljedećem sastavu. Tu je na golu Đilas, pa slijede Rudić, Pejić, Junior, Grgić, Mekić, Plum, Dobrijević, Tomašević, Knežević, Pušić. Prva jedanaestorka, primjećujete da nema novog igrača Brska u sastavu, to je bivši igrač Vukovara Kapitani, ali sada dok to govorim, Vukovar pokušava po lijevoj strani, ništa od ovoga, izbacili su gosti preko Grgića u aut, bit će lopta za Vukovar, bacuju odmah u igru tamo Dario Rugašević, pa će Vukovarci probati preko Baltića iz zadnje linije i Tadića. Kapitani odrađuje te žute kartone, pa neće igrati danas protiv svoje bivše momčadi. Također, Vukovarci su bez Tina Jukića na stoperskoj poziciji danas iz istog razloga. Zbog toga je stoperski par danas Tomislav Baltić i Mario Tadić. Evo ono što sam rekao i u uvodu, nadamo se da ćemo vidjeti 90 minuta dobrog nogometa. Ponovno Vukovarci pokušavaju po lijevoj strani, povratna lopta Vermana, tamo malo iza leđa Knolu, potom čiste gosti preko svog vratara Đilasa koji je izbacio u ruke Novoselcu, treneru Vukovara, pa ponovno domaćini preko Trujilla. Trujillo će morati nazad prema Tadiću. Tadić pod pritiskom Juniora uspio je malo nezgodno i nespretno to vratiti prema svom vrataru, ali čisto i bez nekih posljedica odnosi to Mandić. I sada se otvara ponovno prilika za goste, ali je Mandić najbliži toj lopti, puno brži, ali i bliži od Šimuna Grgića sa brojem 11 u ovoj situaciji.
Pokušavaju gosti sada opet jednom dugom loptom pronaći Juniora. Junior u dvoboju sa Tadićem i odnijeti će Tadić tu loptu u aut. Ona će biti za gostujuću momčad. Inače, što se gostujuće klupe tiče, tu je i dalje već dugo vremena Denis Krstanović. A što se tiče Vukovaraca, vjerujem znate tu priču. Vukovar je prije dva kola, dakle prije nekako tri tjedna završio svoju suradnju sa trenerom gospodinom Ivanom Božićem, koji nakon 10 utakmica završio svoju avanturu ovdje u gradu na Dunavu. Trenutno momčad, kao što sam rekao u uvodu, vodi Marko Novoselac. U dvije utakmice protiv Croatije i Zmijavaca pobjeda od 2-0 i u prošlom kolu također se utakmica igrala u četvrtak. Zbog Uskrsa koji je nadolazio tada, Vukovarci su gostovali na Riječkoj Krimeji. Mogli ste tu utakmicu gledati u live prijenosu na Max Sport kanalu, 0-0. Pa hajmo vidjeti može li Novoselac zadržati još jednom mrežu svoje ekipe čistom i uzeti 3 boda. Ovdje, iako kažem, Vukovar trenutno velikih 11 bodova iza prvoplasiranog Zrinskog, ali dokle god matematika ne kaže svoje, naravno igre se za bodove i prilika je naravno danas osvojiti 3 bode i nadati se kiksevima onih ispred nas, a BSK iz Bijelog brda je u toj grčevitoj borbi za ostanak, imaju samo bod više od zone ispadanja, od Orijenta koji je na 22, a BSK na 23 osvojena boda. Ponovno Vukovarci, sada preko desne strane, preko Bizmarka i Truhilja. Čini se da je lopta izašla van. Ono što nisam spomenio, suci ove utakmice, o tome je promaknulo odmah u najavi. Glavni sudac dolazi nam iz Rijeke, to je Antonio Melnjak. Prvi pomoćni također iz Rijeke, Marko Balen. I drugi pomoćni dolazi iz Svetog Ivana Zeline, Nikola Kamenarić. Četvrti sudac je Mateo Benjanac iz Slavonskog Broda. Knoli kod lopte, ispred njega Dobrijević i dobro ga markira sada Dobrijević, otjerao ga je malo unazad, pa Knol kombinira sa kapetanom Jakovom Biljanom. Malo su se tamo i zasmetali jedan drugom, pa je Knol prebacio loptu skroz na desno, sada kod Truhilja. Truhiljo će probati centra šutom pronaći Knola. Knol pokušao atraktivno, no to nije prošlo. Pa čiste gosti na kratko, dolazi lopta do Rugaševića kojemu se Robin nudi, pa jedan dupli pas i centrašut Rugaševića skroz na drugu stranu. Truhiljo vraća u peterac, Knoli kod lopti, to je pogodak! 1-0, je li to bio Zinedin Mustedanagić? Ipak da, Zizu Mustedanagić doveo je Vukovar u vodstvo nakon 2 minute. Nakon 2 minute susreta, 1-0, vodi Vukovar, strijelac, igrač broj 5, Zinedin Mustedanagić. Lijepo otvaranje Vukovaraca, na radost, pa ja bih rekao, oko 400 gledatelja ovdje na stadionu u Borovu naselju, nekakva standardna brojka, s obzirom da je danas i radni dan, evo moram reći, da možemo biti zadovoljni, gledatelji još uvijek ovdje pristižu, ali ovo lijepo vrijeme je naravno izvuklo zaljubljenike u nogometnu igru danas na stadionu Borovu naselju. I ono što također moramo konstatirati, da iz kola u kolo ovaj zeleni travnjak u Borovu naselju je sve više zeleniji, pa čak sada i liči na nešto na čemu se može igrati nešto slično nogometnoj igri. Pa hajmo vidjeti što nam slijedi u sljedećih 86 minuta. Hoće li BSK probati odmah odgovoriti na ovaj lijepi početak Vukovaraca na ovih 5 minuta u kojima je Vukovar iz prve ozbiljnije šanse i zatresao mrežu Ilije Đilasa na golu BSK-a. Sada nešto malo duže vremena Plumu treba da izvede ovaj slobodan udarac. Odlučio se na lijevo prema Rudiću. Rudić će iznuditi udarac iz kuta. Posljednji loptom igrao Truhiljo. Ide prema korner zastavici ponovno Hrvoje Plum, čovjek koji je u početku svog nogometnog puta nosio naravno i dres Vukovara, čovjek iz
grada na Dunavu, ali ga je put nosio nekim drugim tokovima, sada u Brsku iz Bijelog brda. Ponovno gosti su tu na rubu 16 terca, odbila se lopta. Mogu li zaprijetiti? Ipak ne, lijepo čiste tamo preko Vermana Vukovarci. Može li Robin sada malo brže izaći? Pejč je ispred njega i uzima tu loptu. Pa će gosti ponovno probati sada se griješilo i s jedne i sa druge strane, a ovaj pokušaj gosti blokirao je Rugašević. Povratno gosti idu preko Kneževića, pa Knežević razmatra svoje opcije. Može li Mandić do lopte? Može, ispred Juniora kojeg je lijepo zagradio Tadić. Tadić kod lopte, vratit će do svog vratara, do Mandića. Mandić potom skroz na lijevo do Baltića i opet ista identična kombinacija. Malo su sada višlje postavili svoje linije igrači Brska i ne dozvoljavaju Vukovarcima da prenesu tu loptu, da ona dođe do nekoga u sredini igrališta, prije svega tu do Vermana, potom naravno i do Robina. Pa će sada Vukovarci pokušati na lijevo preko Rugaševića. Rugašević je vidio Robina koji je u trku opet po lijevoj strani. Može li proći Dobrijevića? Ipak ne, visoki Dobrijević se snašao, malo se spetljao tamo, ali ipak uspio predati loptu. No Rugašević je uporan i jedan centaršut u sredinu koji čiste gosti na kratko. Ros Trujillo dolazi do lopte, nudi mu se Bismarck, nudi mu se i Verman, pa što će se odlučiti Ros, ipak vratiti do Bismarcka, potom skroz u zadnju liniju do posljednjeg čovjeka, do Baltića. Biljan je kod lopte, pa ponovno Baltić. Baltić gleda prema naprijed, pronašao je Rugaševića, pa je skombinirao s njim i ponudio se Robin. Robin pokušava jednom dugačkom loptom pronaći tamo Tima Torlesa Knela, nije to prošlo, prejaka lopta, preblizu gostujućem vrataru ili Džilasu, koji je lagano uhvatio tu loptu u naručje. I tako je završilo prvih 10 minuta ove utakmice, bez nekih izglednih prilika, izuzev ovog pogotka Zinedina Mustedanagića u četvrtoj, odnosno u trećoj minuti susreta. Osim toga nismo još vidjeli ništa opasno, pogotovo ne od gostujuće momčadi. Ponovno pokušavaju preko desne strane gosti, ta strana im je za sada dosta aktivnija, ali ne može Grgić tamo proći pored Baltića koji sada lagano spušta tu loptu prema Rugaševiću. Rugašević odmah vidio kako je Torles Knol u trku, kako se nudi, hoće li Knol sada sa ruba 16 terca pokušati ući u kazneni prostor, ne, nego povratno za Rugaševića, ide centaršut, čiste gosti iz svog peterca. Do lopte ne može doći Junior, nego ispred njega Biljan, pa Biljan vidi na desno Trujillo. Trujillo se lijepo ponudio Bismarck koji će pokušati vratiti tu loptu u sredinu. Nudio se Knol na prvoj vratnici, ali su očistili gosti na način da će biti udarac iz kuta za domaću momčad. Zadaća je to naravno za Mustedanagića. Prilika za Vukovar iz prekida. Hajmo vidjeti što su smislili Vukovarci. Većina njih ostala na vrhu kaznenog prostora. Sada polako prilaze petercu. Samo je Knol tamo u 5 metara. Ide lopta na prvu vratnicu. Čisti plum. Još jedan je udarac iz kuta. Nova zadaća naravno za Mustedanagića. Sada centrašut na drugu vratnicu, lijepo je visoko skočio Bismarck, bila je to malo previsoka lopta za njega, potom je, čini mi se, Tadić tamo tukao nogom, ali visoko, visoko nije bilo opasnosti za gostujućeg vratara koji će postaviti loptu sada na peterac i vratiti onda u igru. Čini se kako su svi spremni za jedno dalekometno ispucavanje. Skok ponovno Tadić, proslijedio za Trujillo, pa ovaj uspio sačuvati na trenutak dok dođe do lopte Knol. I sada jedan malo oštriji start, ali na loptu Filipa Mekića.
nije Mekić u tom startu došao do Bismarcka, samo je udario po lopti, potom je lopta napustila igralište, naravno onda u posjedu za momčad u ovim vojničkim bojama u kojima je Vukovar danas izašao na travnjak u kojem naselju. Ponovno kod lopte Baltić, nudi se Biljan, pored Biljana je odmah blizu Junior, ali Biljan će lagano to proslijediti za Tadića. Tadić sada došao već do središta igrališta, pa Knol ima čovjeka na leđima, ali se uspio riješiti lopte. Može li Bismarck sada proći Rudića? Ipak ne, lijepo ga je Rudić zagradio. Bismarck dao malo predug fori, potom izgubio loptu, naravno bacivanje sa strane za momčad BSK. Mogu li sada gosti malo brže otvoriti onu desnu stranu gdje ima malo više prostora preko Pluma, pa potom i Pejića. Centrašut u sredinu, no lijepo reagira Tadić u tom trenutku. I ponovno gosti sada pokušavaju preko ove lijeve strane, preko koje je bilo nešto manje pokušaja do sada u ovih nepunih 14 minuta igre. Bismarck će ubaciti loptu sa strane. Inače, ovo je prva po redu utakmica 25. kola Supersport prve nogometne lige. Što se ostatka rasporeda tiče, hajmo proći to dok se ne događaju neke ozbiljnije stvari na terenu. Ponovno Plum pokušava jednom dugačkom loptom naći Mekića. Mekić uspio zadržati loptu u terenu, vrativši glavom povratno do Rudića, koji je potom iznudio slobodan udarac, oglasio se sudac Melnjak. Kao što sam rekao, prva utakmica 25. kola, druga se igra sutra, Sesvete i Solin će igrati od 14.30. Potom nam subota donosi tri ogleda, Jarun, Dugopolje, Zrinski, Kroacija, Zmijevci, Dubravac i Balija, a kolo će u nedjelju zatvoriti Šibenik i Orijent. Plum će ovo prepustiti Kneževiću. Knežević ide na centrašut, na drugu vratnicu, daleko ide ta lopta od svih. Završila na kraju u gol autu, totalno neupotrebljiv centrašut i bit će lopta za domaćeg vratara Ivana Mandića. Dugačko ispucavanje prema Bismarcku. Bismarck ili Mekić, ipak lopta za Vukovar. Može li Knol sada proći? Zadržao ga je malo rukama Rudić. Knol je iznudio loptu sa strane, već je to ubacio Trujillo. A potom evo i Jordija Vermana. Ponovno Vukovarci iz zadnje linije preko Baltića na lijevo do Rugaševića. Nudi se Verman, došao do lopte, ali ipak nije uspio iskontrolirati, nije uspio ništa ozbiljnije s njom napraviti, nego je ona otišla u neaut. Upravo je Verman bio strijelac onog jednog od tri pogotka Vukovara na posljednjoj utakmici ove dvije ekipe i to je jedan prekrasan pogodak pod gredu sa nekakvih 20 metara. Vjerujem da ste to vidjeli, ako niste, imate priliku na YouTube-u, na kanalu Max Sporta pronaći sažetke te utakmice i pogledati taj potez Jordija Vermana. Čovjek koji je svojevremeno prije 3 godine igrao i za Feyenoord iz Rotterdama. Ne mogu gosti iskontrolirati ovo, pobjegla im lopta pa će Vukovarci očistiti. Ponovno jednom dugačkom loptom probati pronaći tamo Robina i Knola. Na kraju je to Dobrijević izbacio out, potom je Robin pokušao brzo baciti za Knela, no odustali su Vukovarci od toga, idu lagano, morao je doći Rugašević, pa lijepo se okrenio Knol, ima li ovdje prekršaja, ima, moglo bi biti i kartona ili će biti posljednje upozorenje. Sada ćemo vidjeti, sudac Melnjak zove Dobrijevića tamo na razgovor i mislim da će ovo biti posljednje upozorenje
za obrambenog igrača BSK-a uvjerljivo najvišeg čovjeka na terenu. Znači je sada Melnjak i s onim sprejem gdje mora stati taj živi zid gostujuće momčadi koje čine dvojica igrača. Tamo su Pejić i Knežević, a kod lopte Rugašević. Vukovarci su sa šestoricom igrača u 16 metara. Ide centrašut u sredinu za, na Zizua, pa onda Bismarck nije očekivao da će ta lopta na taj način doći do njega. Pogodila ga je i odbila se, pa su onda gosti uspjeli očistiti. Može li sada Robin tamo nešto napraviti? Ne, nego je prvi na lopti Đilas koji će odmah brzo izbaciti. I sada je ovo nezgodno, čim su Vukovarci pustili da ta lopta padne, odmah su gosti bili u prednosti, ali se Baltić uspio snaći i iznijeti tu loptu sa svoje polovice. Pokušao odmah pronaći Knola, no prejaka je to lopta. I za Muste Danagića koji odmah nije niti pokušao doći do nje, ali ni Knol nije bio niti blizu. Lak plijen za vratara Đilasa. Povratno za Mandića. Mandić onda dugačko ispucavanje pronašao Truhilja. Truhilja lijepo spustio za Muste Danagića koji je pod pritiskom i bit će prekršaj. Odmah to pred očima suca napravio je Tomašević. Melnjak se odmah oglasio. Lopta je za Vukovar koji će lagano ponovno iz posljednje linije. Verman vratio Baltiću, pa potom Robin kod lopte. Nema prekršaja, evo sada prilike za goste. Mogu li proći sa brojem 30? Knežević ulazi u 16. Knežević tuče i nema pogotka. Nema pogotka, bune se Vukovarci sada. Robin je tamo došao tražiti objašnjenje od suca Meljaka zašto nije bio suđen prekršaj nad njim. On smatra da je postojao, bio je uporan u tom inzistiranju i kapetan jako biljan. Na sreću po Vukovarce, ova greška Robina nije im sobila o glavu i na ulasku u 21. minutu susreta i dalje smo kod vodstva Vukovara 1:0. Najozbiljnija prilika gostujuće momčadi rodila se iz pogreške vukovarske desetke Robina Gonzaleza. Izgubljene lopte tamo gdje je nikad ne biste smjeli izgubiti, na nekakvih 30 metara od vrata Mantića. Ponovno će Rugašević ubaciti Gini to brzo do Muste Danagića. Muste Danagić potom pokušao prema Robinu, no prejako, i očistio je to Dobrijević. Verman kod lopte, ispred njega dvojica gostujućih igrača, no odmah se Verman riješio na način da je gađao Robina. Robin lijepo to propustio, na kraju lopta došla do Knola, ali Knol nije uspio proći posljednjeg igrača tamo obrane, bio je to Dobrijević. Sada jedan prekršaj na Knol, na Bumu, bit će žuti karton uz puno prigovora. Sada je Tadić došao tu, ali žuti karton za Jordija Vermana. Prigovori iz klupe Vukovara od strane trenera Novoselca. Došao je tu i četvrti sudac, Bedenjac, ali i prvi pomoćni Balen je u razgovoru sa Novoselcem. Nema tu promjene odluke na polovici prvog dijela. Žuti karton za Jordija Vermana. Thank you.
Čekamo nastavak igre, kreću gosti preko svog vratara, preko Đilasa, pa onda na desnu stranu. Dobrijević ponovno kod lopte pokuša jednom dugačkom pronaći Grgića. Grgić je uspio primiriti, no pored njega je Baltić koji mu ne dozvoljava da se ušulja u šestnaesterac, pa Baltić preko Rugaševića iznosi tu loptu. Mogu li Vukovarci sada izaći? Kombinirali su tamo Robin i Mustedanagić, nije prošla ta lopta. Ponovno su u napadu gosti, centrašut na vrh kaznenog prostora, udarac, blokirano je to, ići će u korner, udarac iz kuta za gostujuću momčad. I evo sada pišemo drugu situaciju pred golom Mandića koju su stvorili gosti u ovih 23 minute do sada, ali nisu ozbiljnije ugrozili. Bila je bolja ona prva prilika od prije nekakvih 5 ili 6 minuta kada je Robin pogriješio, no tad se tresla mreža samo s vanjske strane. Ovoga puta blokirano i otišla je lopta u korner. Nova zadaća za Hrvoja Pluma, centrašut na drugu vratnicu, opet tamo nema apsolutno nikoga i otići će lopta u gol out. Odustali su tamo Tadić i Mandić od kratkog dodavanja, pa će ipak ići jedno ispucavanje. Odmah se linije Vukovara podižu prema sredini igrališta. Ispucava Mandić na najnižeg čovjeka, na Robina ili najvišeg tamo Dobrijevića koji je sve prisutan u skoku. Imali prekršaja ovdje? Nema. Junior je ostao za kratko ležati, pa potom Bismarck je pronašao Mustedanagića, a u zaleđu je bio Trujillo. Lijepo je to zamislio Mustedanagić, no nažalost po njega i njegovu ekipu Trujillo je bio malo prebrz u ovoj situaciji. Našao se u nedozvoljenoj poziciji. Opet Tadić u skoku jači i višlji od juniora, pa potom Bismarck odnosi loptu glavom, ali i radi prekršaj. Bit će još jedan žuti karton, ovoga puta z Bismarcka. Netko je od gostujućih tamo ostao i ležati. To je s brojem 13, Filip Mekić, ukazat će mu se i liječnička pomoć. U raspravi je tamo sa sucem Melnjakom i Zinedine Mustedanagić. Pridigao se Mekić i nastavit će se igra, slobodan udarac, tamo su Plum i Knežević kod lopte. Hoće li Plum opet to prepustiti Kneževiću ili će ovoga puta on preuzeti ovu zadaću? Ipak Knežević tamo na dalju stranu, no lijepo su to zamislili igrači gostiju, nije prošlo, očistili su Vukovarci. Može li Baltić doći od lopte? Može i bit će prekršaj. Bit će prekršaj i ostao je Baltić tamo ležati, čak jedan bolan uzvik se čuo, a potom se čulo i da domaća publika želi da sada malo Melnjak pokazuje javne opomene i gostujuće momčadi. Dvije je pokazao igračima Vukovara, Bismarcku i prije njega Jordiju Vermanu. Pridigao se Baltić, tamo bit će sve u redu sa Baltićem. Krenut će Vukovarci u izgradnju novog napada upravo preko njega. Može li sada Rugašević malo više povući? Može pokušati predati za Knola, ali čiste to pa pomalo i panično tamo gosti.
odmah u aut. Robin je sada uspio primiti loptu, riješio se dvojice čuvara pa predao mu Stedanagiću. Ponovno je puno igrača oko Robina, ali on pronašao Knola. Knol se okreće, tuče, ima li pogotka? Nema, ima zaleđa. Obranio je Đilas na odbijanoj lopti, natrčao je Robin koji je bio u nedozvoljenoj poziciji. I na kraju evo, od ove situacije neće biti ništa, bila je to još jedna prilika za Vukovar, malo je nespretno, ali na kraju dobro reagirao. Đilas uzeo je tu prvu loptu i spasio sva vrata ovoga puta. Ponovno su gosti u napadu, ponovno tamo po lijevoj strani preko Kneževića, ali Bismark i Trujillo ne daju, pa će Tadić onako pravo stoperski bez imalo razmišljanja to izbaciti duboko u polovicu gostujuće momčadi, potom Dobrijević vraća tu loptu do svog vratara Đilasa. Pokušaj ponovno Tadića da jednom dugačkom loptom pronađe Robina, ali Dobrijević je nepremostiva prepreka sada za ove visoke lopte. S obzirom na svoju visinu, svoj posao za sada odrađuje jako dobro. Blum je uspio primiriti, na leđima ima Tadića, uspio se okrenuti, ali Tadić čini prekršaj i Blum ostaje na travnjaku, uhvatio se za desnu nogu, no brzo se diže. I nastavit će se uskoro utakmica, bit će slobodan udarac za gostujuću momčad. Hoće li se sada Plum ponovno odlučiti tražiti nekog na drugoj vratnici? Već smo vidjeli nekoliko pokušaja takvih iz kornera i slobodnih udaraca. To za sada nije urodilo nikakvim plodom. Ajmo vidjeti sada hoće li gosti raditi blok za Dobrijevića. To bi se nekako najlogičnije činilo iz ove situacije da će ta lopta ići upravo na najvišeg čovjeka, on je tamo na vrhu peterca. Čuva ga Tadića, ide sada lopta na prvu vratnicu i čiste Vukovarce za kratko. Pa ponovno lopta kod Pluma koji je odličnim potezom izbacio svog čuvara. Bio je to tamo Trujillo, pa centrašut na drugu vratnicu upravo na Dobrijevića koji tuči glavom ravno u Mandića iz izgledne pozicije. Mogao je to, čini mi se, Dobrijević odraditi puno opasnije po Mandića. Na sreću po Vukovar nije se snašao najbolje u ovoj napadačkoj funkciji. Lako je tu loptu uhvatio Mandić. Dugačka lopta prema Trujillu, posljednji tren, Mekić glavom tamo toliko da skrene u van granice igrališta u aut. Lopta za Vukovar, ubacuje Trujillo, pa onda Robin i on kombiniraju uz aut liniju. Prošao je Robin, može li uputiti centrašut? Može, gađa Knola koji tuče glavom u blok i ponu se lopta vratila Robinu. Robin i Trujillo sada na malom prostoru, hoće li izmisliti nešto ova dvojica? Ili ipak samo centrašut, opet na Knola, naravno centralna figura u 16-tercu. Knol uspio prebaciti, no potom na drugoj vratnici nikog nije bilo od Vukovaraca. Na kraju je ta lopta završila u golautu. Dosta prostora tamo, nekoliko koraka metara unaprijed je napravio Rudić, ali izbacili su onda
skroz u pozadinu. Tu loptu su vratili gosti, pa opet preko Rudića prema Junioru. Junior se nije snašao, pa Verman odnosi loptu, a potom žuti karton je sada zaradio netko od igrača Bliska iz Bijelog brda. To je kapetan Domagoj Pušić sa brojem 31. Prvi žuti karton kod gostujuće momčadi, pišemo u 32. minuti. Sa brojem 31, Domagoj Pušić. Malo nespretno sada Plum, pa prati to sve Knol. Pokušao je odmah pronaći Truhilja, nije prošlo. Pa gosti izbacuju tamo preko Kneževića. Pokušavaju izaći i napustiti svoju polovicu. Upravo to Knežević i radi. Lopta i dalje na toj desnoj strani, ali očistio je ponovno jako Biljan. Pa Verman pokušava jednom dugom loptom pronaći Knola. To je neupotrebljivo, predaleko i prebrzo i za Torlesa Knola. Bit će lopta za momčad Bska iz Bijelog brda. Truhiljo čisti ispred Rudića u aut. Nije htio filozofirati u ovoj situaciji, najpametnija odluka. Pa će gosti pokušati pronaći tamo Juniora, ali odustao od toga Rudić, pa pronašao Mekića. Mekić centrašut, nezgodno je to bilo s obzirom na sunce koje je malo zasmetalo Mandiću, pa je Mandić u posljednji tren izbacio tu loptu u korner. Još jedan udarac iz kuta s ove lijeve strane, još jedna zadaća za Hrvoja Pluma. Velika je gužva u petercu ispred Mandića, Mandić boksa, potom Verman čisti, ali nisu uspjeli do kraja to očistiti Vukovarci. Vraća se lopta prema Plumu, Plum opet jednom visokom loptom traži Dobrijevića, ali ovaj ne uspjeva između dva vukovarska stopera, između Baltića i Tadića doći na pravi način do te lopte, nego samo nekako glavom onako lagano proslijediti u goal out. Zadaća za Rugaševića koji je odmah najbližem čovjeku do sebe, Robinu. Robin pod prekršajem i bit će opta za Vukovarce na isteku 36. minute susreta. Mora se priznati da Bsk ponovno pod ko zna koji put na terenu izgleda bolje nego što to sugerira njihova pozicija na tablici. To 10. mjesto, samo bod udaljeni od te zone ispadanja, odnosno zone koja nudi kvalifikacije za prvu nogometnu ligu. Verman kod lopte, Verman na rubu kaznenog prostora, centar šut, onako poluvisoka lopta na nekakvih desetak metara, čiste gosti, pa će sada Plum to definitivno izbaciti. Junior spustio prsima za Grgića. Grgić sada vuče po desnoj strani, prati ga tamo kapetan Vukovara Biljan, bio je tamo i Tadić, pa Biljan zagradio ovu loptu da ona dođe mirno do vratara Mandića. Nekoliko igrača sada je gostujući trener poslao na zagrijavanje.
čak petoricu. A iz druge strane nekoliko igrača Vukovara se ustaje, ide prema onom mjestu gdje će se zagrijavati. Vidimo da je tu i Pelko. Vanja Pelko, čovjek koji se ovo proljeće specijalizirao za povodku u sudačkoj nadoknadi, nekoliko ih je već zabio i donio velik broj bodova Vukovaru ovoga proljeća. Upravo je protiv Brska iz Bijelog Brda, ovdje u 90. minuti, prije malo manje od mjesec dana, zabio za 3-2. Mustidanagić je bio tamo u poziciji na nekakvih 20 metara, ali lijepo brani to Pušić i iznosi loptu, pa će gosti probati doći malo brže u fazu napada. Nije im to prošlo, još je Biljan uzbio slobodan udarac. Robin i Verman kombiniraju, pa će Verman promijeniti stranu na Tadića. Ali teška lopta, uspio je Tadić to zadržati u igri. Može li Trujillo pritisnuti Rudića? Može, na način da Rudić malo panično to izbaci van granica igrališta. Trujillo i Bismarck kod lopte sada. Bismarck pa Verman. Verman jednom visokom loptom prema Trujillu, koji je, kažu suci, bio u nedozvoljenoj poziciji. Bit će to zaleđe i lopta za gostujuću momčad u 40. minuti susreta. Trujillo kod lopte ima Robina, kombinira s tim na sredini igrališta, pa malo sada i sudac Melnjak smeta Trujillu. Uspjeli su se gosti postaviti u svoju obrambenu formaciju i sada Vukovarci će pokušati pronaći opet nekakvu rupu na način da će prvo vratiti u posljednju liniju, pokušati malo izvući goste. Mogao bi sada ovdje biti i prekršaj, ipak je Robin ostao na nogama i sačuvao loptu. Ima puno prostora na lijevoj strani za Rugaševića. Hoće li dobiti tu loptu? Hoće, ići će centar, šut na drugu vratnicu, tamo prema Bismarku, ali čiste gosti, čisti Rudić glavom, ali samo obilaznim putem. Na taj način lopta dolazi do Bismarka, koji u sredini traži Knola, ali lopta završava u rukama Đilasa, koji potom ovako jednim dalekometnim ispucavanjem traži Juniora, a onda Tadić radi ono što mu je posao, skače, odnosi tu loptu u aut. Pokušavaju gosti sada u završnici ovog prvog dijela, jer ušli smo u posljednjih 5 minuta regularnog dijela, ovih prvih 45 minuta. Sigurno će gosti još pokušati malo dodati gasa, pokušati priprijetiti, no za sada ne možemo reći da Vukovar je u ovoj poziciji vodstva nezasluženo. Vukovarci su zabili gol, stvorili su još jednu ili dvije polu prilike. Nije da su bezopasni bili i igrači Brska, imali su jednu ozbiljnu priliku nakon greške Robina, ali nisu bili precizni. Sada Baltić osvaja puno prostora, otvara se Robin, ali Robin na svojim leđima odmah ima Dobrijevića, pa pored njega odmah i Knežević, no riješio se Robin obojice, stvorio se i sada puno prostora, može li ući u 16, ide centrašut prema Mustedanagiću, prolazi lopta za Trujillo, Trujillo daje Vermanu, Verman tuče sa vrha kaznenog prostora, blokirano je to, na kraju završava lopta u nogama Bismarka, pa potom centrašut Trujillo, ponovno ne daju Vukovarci Brsku da iznese tu loptu iz njihovih 16 metara. Tu će sada Verman, ovoga puta je to bilo dosta daleko, bez potrebe za pravom intervencijom Đilasa. No, upisat ćemo to u nekakvu rubriku statistike udaraca prema vratima.
Drugo ću ispucavanje Gilasa na desnu stranu, uspio je to na kratko zadržati u igri Page, ali na kraju ipak kaže sudac, tamo drugi pomoćni Kamenarić, da će biti lopta za domaće kratkog vijeka jer su oni to već prosuli, pa kreću gosti, ali sada malo napucavanje s jedne na drugu stranu. Od toga nema ništa, mi polako ulazimo i u 44. minutu ovog susreta. 1-0, cilj je definitivno kod Vukovaraca vidljiv i očit, a to je da privedu ovo poluvrijeme bez nekih velikih stresova kraju. Dugačka lopta koja ima za cilj pronaći Bismarka. Bismark je došao do nje povratno prema Knolu koji probao petom, onako čini mi se atraktivno dosta. Iz ove situacije iznudio udarac iz kuta. Biće to zadaća za Zinedina Mustadanagića. Zalet Mustadanagića, centar šut na drugu vratnicu, nema tamo nikoga do Robina, Robinu dolazi do lopte, pored njega je Junior, da vidimo što će izmisliti sada vukovarski čarobnjak. Centar šut na visinu kaznenog udarca, udarac lijepo postavljen, Đivas brani pokušaj Baltića. Mogu li gosti sada brže izaći? Ne mogu, nemaju trenutno neku konkretniju ideju, pa su Vukovarci odnijeli tu loptu, mi smo u posljednjoj minuti prvog dijela. Priprema se i četvrti sudac, Mateo Bednjanec, pokazati koliko će biti sudačke nadoknade. Za to vrijeme Robin je pronašao Trufilja, je li opet zaleđe? Da. Po treći puta Trujillo u nedozvoljenoj poziciji, a mi svu pažnju usmjeravamo na četvrtog suca. Jedna minuta će biti koliko vidim, da samo čekamo da on to obznani svima na stadionu u Borovu Naselju, što se upravo i događa. Najmanje jedna minuta sudačka nadoknada u prvom dijelu. 60 sekundi nogometa još pred nama u prvom dijelu, u prvom poluvremenu. Vukovarci od pete minute vode pogotkom Zizua Mustadanagića. Junior se malo spetlja, odnio je loptu Bismark, pa Bismark pokušava visokom jednom dugačkom loptom pronaći Robina. Robin je definitivno brži od svog čuvara Dobrijevića, ulazi u 16 i na kraju Dobrijević je uspio ispratiti Robina do korner linije, potom izbaciti loptu u novi udarac iz kuta za Vukovar. To će biti posljednja prilika u prvih 45 minuta, vjerujem da će nakon ovog kornera oglasiti se i sudac Melnjak. Centar šut opet ide na drugu vratnicu i pokušali su Vukovarci, došli su do lopte. Tadić je bio tamo i otišla lopta pored vrata. Kraj prvih 45 minuta. 1-0 vode Vukovarci uz nekoliko zanimljivih situacija i pred jednim i pred drugim vratima. Do tada hajmo malo predahnuti pa se čujemo na početku drugih 45 minuta. Osnovna energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. HEP više od struje. Fajte!
Thank you.
savjetovanje, pogled buca polja miruje. U daljini tekovi kroz klasje prolaze. Oduzeli smo su u crno zavili. Očeve i majke što su djecu grli. Svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu.
stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvorimo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja Lijepi vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, još jednom sa stadiona u Borovu naselju. Hajmo za početak promjene. Igru napustio se brojem 11 Šimu Grgić, ušao je s brojem 20 Luka Kljajić kod gostiju. Kod Vukovaraca vidim da je novi Matija Kolarić sa brojem 18, samo čekam još potvrdu izlaska. Da, tako je, nema Trohilja, on je napustio igru nakon prvih 45 minuta. Dakle, po jedna izmjena sa svake strane, po jedna intervencija trenera Novoselca i Krstanovića započinje drugih 45 minuta. Hajmo se nadati vidjeti još pokoju priliku i pokoju pogodak u ovim drugom poluvremenu. Vjerujem da će se gosti što bude vrijeme više odmicalo, ako ostane ovakav rezultat morati sve više otvarati, jer kažem, oni su u dosta nezgodnoj poziciji. A Vukovar bi opet pobjedom malo možda napravio nekakav određeni pritisak prema Šibeniku, koji svoju utakmicu igra za nekoliko dana. Kažem, ovo kolo se malo razvuklo na 4 dana iz razloga što, evo, ako niste znali, onda je jedna informacija, pa svakako ukoliko budete u prolazu možete posjetiti ovog vikenda u Vukovaru. Sutra započinje 20. po redu memorijalni turnir, memorijal vukovarskih branitelja. Evo jedna lijepa tradicija od 2003. godine, s izuzetkom one jedne pandemijske godine. Sutra ponovno gledamo 16 ekipa pionirskih do 14 godina u Vukovaru na 4 lokacije, upravo ovdje u Borovu naselju, na atletskom stadionu u središtu grada, na stadionu HNK Mitnica i na stadionu nogometnog kluba Bogdanovci. Ta 4 stadiona su lokacije gdje će se igrati utakmice. Sve možete pronaći ili u novom broju vukovarskih novina ili naravno na webu Hrvatske udruge branitelja iz Domovinskog rata Vukovar 91. Pobacite pogled. No, hajmo se mi okrenuti o izbivanjima na terenu. To je samo pojašnjenje zašto se ova utakmica igra u današnjem terminu. Kolarić, prvi kontakt s loptom, može proći, može centrirati, tražio je Knola, nema prekršaja ili ipak ima. Prekršaj Knola nad vratarom Džilasom, Džilas ostao bez lopte u tom skoku, činilo se da neće biti označen prekršaj, ali se oglasio Melnjak i zaustavio igru. Lopta za BSK iz Bijelog brda. Dugačko ispucavanje prema desnoj strani, odnosi u skoku tu loptu Rugašević ispred Pejića. Pa će biti zadaća za
novog igrača Luku Kljajića u redovima BSK-a da ubaci tu loptu rukom u igru. Očistit će to Tadić. Pokušao je gosti sada po desnoj strani, prošao je Pejić, približio 16-tercu, ali onda ova povratna lopta koja je išla na vrh kaznenog prostora nije stigla do svoje odredišta, bit će sada i prekršaj nad Robinom bez javnih opomena koliko god ih domaći gledatelji ovdje zazivali. Njem je po tom pitanju Antonio Melnjak. Nečekao se Baltić ovdje što učiniti, sada mu se ponudio i Verman, ali konačno je Baltić odustao od tog nauma i traži Knola. Knol se lijepo zagradio, može li proći, može li tući Knol, može, gađa bliži kut i nije bio precizan. Odlično je Knol sam sebi stvorio ovu poziciju pored visokog Dobrijevića, ali samim tim Dobrijević ne može pratiti brzinu koju Knol posjeduje. Knol se lijepo zagradio, uspio se osloboditi potom tuči, možda bi bilo bolje da je gađao onaj drugi kut, gađao je ovaj bliži, bio neprecizan i propustio uvećati vodstvo svoje momčadi. Rugašević će ubaciti rukom, mogao je baciti Biljanu i Vermanu, odustao je od toga pa traži Knola. Knol opet sa Dobrijevićem na leđima, ovoga puta Dobrijević puno oprezniji i uspješniji. Lijepo reagira sada Biljan uz pomoć Vermana, oduzima loptu, ali puno borbe tamo sada na sredini terena, odnosi Verman, sada je osvojio dosta prostora, ima sada Pluma na leđima, bit će prekršaj na nekakvih 30 metara. Ostao je Verman ležati, malo je žešći bio u tom duelu Hrvoje Plum. Trojica igrača Vukovara sada kod lopte, Tadić definitivno nije opcija za izvesti slobodan udarac i naravno on odmah odlazi. Tu je Zizu i tu je Rugašević. Rugašević odustaje pa će mu Stedangić pokušati pronaći tamo Bizmarka, potom ispred Robina čisti izbrojem 13 Mekić. Lijepo Robin za Bizmarka, Bizmark sada malo prejaka lopta skroz na drugu stranu, no dobro za Rugaševića, on je primirio prsima pa vratio Baltiću koji se izvukao ovdje na bočnu poziciju, ostavio samog u obrani naravno Tadića koji je sam sa juniorom. Lijepo reagira sada Rugašević, oslobodio se svog čuvara, centar šut na drugu vratnicu prema Zinedinu Mustedanagiću, otišta lopta na desno prema Robinu, pa Robin povratno za Vermana koji tuče i iznudio je korner jer ovaj njegov udarac bio je blokiran, a do lopte prije nego što ona napustila granicu igrališta nije stigao Ilija Đilas. Opet tamo Rugašević namjestio loptu na korner, pa centrašut, išla je to lopta prema Bizmarku, posljednji tren su očistili gosti, pa onda Tadić lijepo petom za Robina. Robin pokušao pronaći prostor za udarac, na kraju blokirano i odlazi lopta skroz na drugu stranu. U aut hita Rugašević, odmah ubaciti to rukom, pa Baltić mu vraća. Centrašut je u sredinu na Mustedanagića, ali višli su gosti, izbacuju preko Kljajića. Zaustavljena sada igra, što se dogodilo.
bit će podbacivanje lopta za gostujuću momčad. Tomašević predao prema Kneževiću. Knežević sada vuče po lijevoj strani. Lijepo ga je zatvorio Biljan, pa će Knežević se vratiti skroz u pozadinu, ali izgubiti loptu. Biljanu se isplatila ova agresivnost, pa se lijepo ponudio Mustedanagić, koji je ostao bez lopte, potom ostao ležati na travnjaku. Jedan oštri start je bio, sudac se nije oglasio, ali sada je zaustavio igru kako bi se provjerilo što se dogodilo sa Mustedanagićem i je li mu potrebna dodatna liječnička pomoć. Ne približe se popularnom Zizu. Ponovno Rugašević pokušao pronaći sada opet Mustedanagića tamo u 16-tercu, jednom dugačkom loptom, to nije prošlo. Isti recept sada pokušava pronaći i vratar Đilas, ni to ne prolazi, pa onda Robin se snašao, uzeo loptu ispred Pušića, pa kombinira sa Knolom, nudi se i Rugašević ovdje na lijevoj strani, centrašut u sredinu, imali sada prilike za Knola, Knol se nije snašao, no vratila mu se lopta, udarac i lijepa obrana Đilasa. Knol se na prvu nije najbolje snašao, kao da mu je prošla lopta, čini mi se, tamo kroz noge, a onda mu se vratila, tukao je Knol, ali nije to bilo dovoljno jako. Bilo je u sami kut, pa je izgledalo kao da je Đilas se morao baš dosta potruditi da dođe do te lopte. Na kraju pišemo njemu jednu lijepu obranu. Nepunih 10 minuta igre u drugom dijelu, Vukovar je stvorio nekoliko opasnih situacija, s druge strane nisu domaćini dozvolili gostujućoj momčadi da kreira bilo što, a da se to tiče vukovarskih 16 metara, barem ne do sada u ovom dijelu drugog poluvremena. Pokušavaju sada gosti po desnoj strani, lopta kod Kljajića, Kljajić prošao Robina, pa centrašut u sredinu, lijepo skače Tadić i sada Kolarić ima priliku iznijeti loptu. Nudi mu se Verman, nudi mu se Baltić. I sada Baltić nije na vrijeme predao loptu, potom ju je izgubio pod pritiskom juniora, ali griješi gosti. Pa lopta završava u nogama domaćeg vratara, u nogama Mandića. Vraća se Baltić sada na svoju poziciju, a Baltić, Mandić odlučuje baciti loptu na drugu stranu za drugog svog stopera. To je Tadić. Baltić sada pokušava nešto, a da ne baci loptu u bunar, i lijepo je reagirao Tadić, odnio prsima, osvojio sada puno, puno prostora. Tadić ima priliku desno uposliti Bizmarka, upravo to i čini. Može li Bizmark uputiti centrašut, ide od prizemna lopta koju je očistio Tomašević. No Vukovarci su i dalje u napadu, ponovno je dosta visoko. Tadić gađa tamo na drugu stranu Robina, ali čisti Kljajić. No Vukovarci ne daju Bisku sada da iznese tu loptu, i dalje je ona tu negdje blizu 16 terca gostujuće momčadi, ali sada opet na kratko barem čiste gosti. Ponovno lopta dolazi do Robina. Može li se Robin osloboditi svog čuvara? Može, i dao je na desno do Bizmarka. Bizmark ima priliku tući po golu i pogodio je ravno u gostujućeg vratara Đilasa. No, evo još jedna lijepa situacija. Naravno da se Bizmark u ovoj situaciji odlučio za udarac, nema mu tko što zamjeriti. Bio je na nekakvih 17-18 metara onako iz kosa, tu kao je prizemno, ali je Đilas dobro postavljen. Ponovno Tadić preuzima ulogu playmakera i ponovno ulazi dosta duboko u gostujuću polovicu, iznosi tu loptu, drugi napad za redom, osvaja jako velik prostor. Sada je ostao dosta visoko, tu njegovu poziciju pokriti će Baltić, odnosno pokušati pokriti, i odnio je junior loptu, i sada je Vukovar u problemu. Mogu li se Vukovarci tamo posložiti? Dolazi lopta na desnu stranu i udarac tamo Pluma sa nekakvih 20 metara. Lopta odlazi
iznad vrata, a Vukovarci traže od Melnjaka da prevrti malo film onog dvoboja Juniora i Baltića, i Novoselac je odmah tu reagirao iz svog prostora tražeći igranje rukom Juniora, igrača gostujuće momčadi Juniora Sandea. Baltić kod lopte, ponudio se Plum. Plum ima Rugaševića, ima i Mustedanagića, ali traži Robina. Robin ipak ne može do nje. Pa opet probavaju gosti po desnoj strani, ali uz jedan nesporazum Junior daje dosta iza leđa, a Pejić je krenio prema naprijed. Lopta je na kraju završila u golautu. Zaustavljena sada igra, što li je sa opremom glavnog sudca, čini se da je sada sve u redu. A Krstanović, strateg gostujuće momčadi, pozvao je nekog od svojih igrača sa zagrijavanja, tako da će uskoro biti nova zamjena. Dok za to vrijeme gostujući vratar Đilas popravlja svoju opremu kopačke. Zbog toga sada i čekamo, evo, gotovo punu minutu. Još malo, još koji trenutak, bit će spreman Đilas koji trenutno navlači svoje rukavice i dao je Melnjak znak da se igra nastavi. Uzeli su Vukovarci loptu preko Robina, no Robin kao i uvijek kada inače u svim utakmicama dolazi do lopte, gostujuće ekipe primjenjuju taj recept da ih je uvijek barem dvojica, ako ne i trojica oko vukovarske desetke. Pa mu se dosta teško osloboditi, ali sada je uspio, prošao je svog čuvara, pa pronašao Kolarića na drugoj strani, malo prejaka lopta, uspio je tamo i Rudić to zatvoriti, pa je Kolarić vratio unazad za Bizmarka. Može li Bizmark probiti? Ne, još je lopta za gostujuću momčad. Lopta za momčad Vukovara, lopta za Bizmarka koji je uzeo ruke pa ću baciti sa strane. Mi smo odigrali prvih 60 minuta, sat vremena igre iza nas. Vukovarci su stvorili neke lijepe prilike u drugom dijelu, no nisu uspjeli povećati svoju prednost i dalje 1-0. Možemo reći da Vukovar djeluje dosta solidno danas na terenu, kažem. U drugom dijelu nisu ozbiljnije gosti iz Bijelog brda zaprijetili. Pamtimo onu jednu veliku priliku iz prvih 45 minuta kada su bili neprecizni. Imali prekršaja sada na Kolariću, nema. Kolarić je ostao za trenutak ležati jer je brzo se pridigao, a gosti za to vrijeme napadaju po lijevoj strani. No Bizmark lijepo zatvara, pa potom povratno za Pušića. Pušića sada prati Kolarić i ne da mu da ostvari svoje zamisli, ali je sada napravljen i prekršaj. Biće lopta za gostujuću momčad. Sada malo tamo i rasprave, malo gužve između igrača jedne i druge ekipe. Odmah se oglasio Melnjak i te je pokazao jednima i drugima da se raziđu, da neće tolerirati nikakve rasprave. Igra s brojem 5, Filip Hrs, spreman je za ulazak u igru, a izlazi Josip Knežević. Dakle, druga opcija trenera
Denisa Krestanovića za nastavak ovoga susreta za posljednjih pola sata. Hoće li dopustiti sada četvrti sudac Hrsu da uđe u igru? Upravo se to dogodilo, a Knežević će izaći na onu stranu podno istočne tribine stadiona u Borovu Naselju. Plum gađa svog najvišeg čovjeka, naravno Dobrijevića, odlazi lopta u gol out i lagano po nju odlazi vratar Mandić koji će ju baciti sa svog peterca i odmah je pronašao Tadića. Tadić na desno za Bizmarka, sada su igrači Brska u jednom visokom presingu, ne dozvoljavaju Vukovarcima da lagano iznesu tu loptu, no to zna biti dvosjekli mač ako Vukovarci budu znali ovo razigrati. Ipak Mandić je pogriješio, nije Biljan došao do lopte, pa potom gosti uzimaju i preko Kljajića po desnoj strani pokušavaju probiti. Na kraju Rugašević blokira tu loptu koja je bila namijenjena Pejiću. Ponovno kapetan Pušić kod lopte, pa Kljajić. Kljajić sada šalje jednu onako poluvisoku loptu prema Pejiću, ali ona nije prošla, pa će Rugašević to za kratko izbaciti. Mogu li ili jedni ili drugi sada ostvariti nekakvu punu kontrolu nad loptom? Malo nabijanje i sa jedne i sa druge strane. Robin sada ponovno između dvojice, između loptu sa strane. Rugašević povratno za Baltića. Baltić ima sigurno rješenje u vidu svog vratara Mandića. Pa Mandić desno za Tadića. Hoće li Tadić ponovno pokušati usvojiti nešto prostora? Neće, nego Vukovarci dalje kombiniraju toj zadnjoj liniji i pokušavaju izvući što je više moguće igrače Brska kako bi se malo više prostora otvorilo tamo za Robina i Knola. No Brsk uzima loptu. Lijepo je sada to blokirao, ovaj pokušaj centrošuta od strane Hrvoja Pluma, blokirao je jako Biljan, lopta na kraju, nakon svega odlazi u aut. Nova je to zadaća za Luku Kljajića koji će ubaciti rukom i prema onome kako se postavio, čini se da slijedi jedno dugačko duboko ubacivanje u 16. Tako je, ali je tamo Junior najviše u skoku, može li Mandić do lopte? Da, laka zadaća za Mandića. I onda puno prostora sada za Kolarića, može li Kolarić probiti tu desnu stranu? Kolarić ulazi u sredinu, ponudi mu se Mustedanagić, desno je Verman, ali nudi se Robin. Robin čini mi se nije bio u zaleđu, obišao je svog vratara, nema zaleđa i to je pogodak. 2:0, zastali su gostujući igrači vjerujući da je u zaleđu Tim Torles Knoll, čini mi se da on je bio u nedozvoljenoj poziciji, ali on nije sudjelovao u igri. Prikrao se iz drugog kuta Robin Gonzalez i postigao pogodak za 2:0 upravo u ovim trenucima. Dvije zamjene su spremne u redovima Vukovara, to je Ivan Aleksić i to je Vanja Pelko, pa naslučujemo tko bi mogao van, čekat ćemo potvrdu četvrtog sudca. Dakle, Zizu Mustedanagić sa brojem 5 izlazi van, u igru ulazi s brojem 14 Ivan Aleksić. Zinedin Mustedanagić izaći sa velikim pljeskom. I s brojem 3 izlazi Rugašević, a ulazi 29 Vanja Pelko. Ove zamjene su trebali biti malo drugačije objašnjene. To vam govori i pozicija igrača na terenu. Dakle, sigurno neće Pelko zamijeniti Rugaševića na bočnom, nego naravno Aleksić, a Pelko će naravno na svoju poziciju na lijevu stranu. Pelko fantastično zapravo reagira od kad je došao Vukovar u ovim situacijama kada ulazi kao džoker s klupe. Nebrojno puta se upisao u strijelce kada je ulazio s klupe. Biće dvije zamjene i u redovima gostujuće momčadi. S brojem 4 izlazi Rudić. Dorijan ulazi sa brojem 24 Marko Janković. Izlazi s brojem 10 Junior, a ulazi s brojem 16 Stevan Nikolić.
Hajmo vidjeti što će ove zamjene donijeti sa jedne i sa druge strane. Kao što rekoh, Selec reagirao ubacivši Aleksića i Pelika. Još na kraju, na početku drugog dijela ušao je i s brojem 18 Matija Kolarić. Sada ćemo vidjeti što to može Bsk iz Bijelog brda u malo više od 20 minuta do kraja ove utakmice, plus naravno sudačka nadoknada. Baltić kod lopte i prvi kontakt sada Aleksića, koji će ovako bez puno razmišljenja to izbaciti što dalje od svog kaznenog prostora. Ovo je zadaća za Luku Kljajića, koji će ubaciti to rukom, traži odmah Pluma. Plum u pozadinu za Dobrijevića, pa potom do svog vratara. Pelko sada u dvoboju sa Kljajićem, odnosi loptu i onda jednim startom ispred Pluma izbacuje u aut. Pelko ušao pun želje i volje. Tadić i Verman iznose, može li Verman zadržati loptu, zastao je na trenutak, oslobodio se čuvara, pa vratio u sigurnu luku do Tomislava Baltića. Po loptu se naravno spušta i kapetan Vukovara, jako Biljan između dva stopera. A spustio se sada i Robin, strijelac tog drugog pogotka, kako bi pomogao svojim suigračima u izgradnji napada, ali lijepo reagira Pušić, njegova obstrukcija djeluje i spriječio je Vukovarce da izađu na polovicu njegove momčadi. Imali pregrešaja, čini se da da, ili je samo lopta sa strane, u svakom slučaju lopta za gostujuću momčad. Ponovno gosti po desnoj strani preko Kljajića. Kljajić u sredinu, no Tadić nema problema s ovim visokim loptama. I onda je prekrećaj izborio Robin. Iako se malo žali tamo Pušić, da to baš nije bilo toliko agresivno koliko veli glavni sudac Melnjak, zbog čega je dodijelio i slobodan udarac Vukovar. Verman se lijepo okrenuo, može li se osloboditi svog čuvara. Pušić se ne da tako lako prevariti, pa onda Kolarić, ali se otvorilo puno prostora sada za Bizmarka. Bizmark gleda Robina u sredini na vrhu 16 terca. Lijepo reagira Dobrijević i izbacuje loptu. Ne samo da izbacuje, nego je osvojio sada već jednu 60 metara terena, pa pokušao predati svom suigraču Pejiću, ali Pejiću je to otišlo iza leđa. Nismo lagano ušli u posljednjih 20 minuta ovog susreta. Vukovar pogodcima, pogotkom Robina u drugom dijelu vodi 2:0. U vodstvo ga je još u prvom dijelu u petoj minuti doveo Zinedin Mustedanagić. Sada je jedno guranje s leđa, a nije to karakterizirano kao prekršaj, nego je okarakterizirano kao lopta sa strane za gostujuću momčad, koja će sada pokušati malo brže izaći, pa stiže lopta do Jankovića. Janković pokušava probiti po lijevoj strani i bit će prekršaj. Bit će sada faul. Tadić pokazuje odmah sucu da je svjestan da je napravio jedan start za prekršaj i da nema problema s tim, no Baltić će još malo porazgovarati sa Melnjakom, vjerojatno sugeriravši onu situaciju od malo prije kada je Bizmark malo gornic leđa pao, ali nije označen prekid igre. Odmah loptu je namjestio tko drugi nego Hrvoje Plum. Hajmo vidjeti na što će se odlučiti. Može li Plum možda iz ove situacije i izravno tući po golu ili će opet tražiti nekoga od svojih, prije svega najvišeg igrača, to je Dobrijević. Još malo Melnjak ne da da se ovo nastavim, malo će porazgovarati s igračima i jedne i druge momčadi. A dok ja to pričam, Dražen Pernar, sportski direktor Vukovara, prilazi četvrtom sucu sa ovim papirićem za izmjene, pa ćemo vidjeti što veli Novoselac. I upravo je napravio Plum ono što sam
i pomislio da bi mogao tući izravno iz ove situacije i lijepo je odlično reagirao Mandić, izvukao loptu ispod grede, bit će udarac iz kuta. Nova je prilika za goste iz prekida, centrašut na prvu vratnicu, čisti Biljan, pa onda dolazi lopta do Robina, njegov pokušaj izbacivanja je blokiran, no može li Robin sada u skoku odnijeti loptu, ne da to Plum koji će vratiti do svog golmana. Lijepo se otvorio Verman. Verman je pronašao Pelka. Pelko je bio na onako rubu da bude u zaleđu, no pratio je situaciju. Povratna lopta prema Knolu nije prošlo. Očistili su gosti. Lijepo je pratio Pelko. Utrčao u pravom trenutku. Onda kada je pokušao poslati Knola, gosti su se nekako snašli i izbacili ovu situaciju, ovu loptu iz svog 16 terca. Bila je ovo prilika za šahmat, rekao bih, na današnjoj utakmici. U 74. minuti. Nova izmjena u momčadi Vukovara, Radošević je spreman. Vidjet ćemo umjesto koga, vjerojatno umjesto Biljana. Upravo tako, Jakov Biljan će izaći i predati svoju kapetansku traku. Na kome na ruku, nego naravno nego Ivanu Aleksiću, ispričam se. Biljan odradio vrlo dobrih 75 minuta. I sada će priliku dobiti Radošević, osvježiti taj vezni red Vukovara za ovih posljednjih 15 minuta. Kako bi Vukovarci priveli utakmicu kraju bez nekih dodatnih stresova. Biljan sada izlazi uz pljesak zapadne tribine. Malo razgovora tamo suca Melnjaka sa Tadićem i sa Dobrijevićem. Potom ćemo nastaviti sa susretom. Lopta će biti za gostuću momčadi. Čini se opet da će uslijediti jedno dugačko bacivanje rukom u kazneni prostor. Upravo to slijedi. Lopta ide prema Plumu. Tamo je bio i Janković, no nisu ni jedan niti drugi došli do lopte, pa pokušavaju gosti ovako jednim dalekometnim udarcem koji ide visoko preko gola i Mandić će ubaciti loptu u igru sa svog peterca. Posljednja izmjena u momčadi Brska. Učić je s brojem 14. Mateo Mendeš, a izlazi s brojem 21. Hrvoje Plum, možemo reći slobodno čovjek koji se najviše istaknuo u redovima Brska. Danas. Plum sada izlazi i razgovara sa svojim trenerom. Naravno ima pružena ruka za sve ono što je napravio za ovih 76 minuta. Ali to nije bilo dovoljno za više od 2:0. Jordi Verman se oslobodio svog čuvara, potom osvojio nešto prostora. Sada gađa na vrhu 16 terca, tamo Pelka koji ne može doći do lopte, pa odmah džilasto baca prema Kljajiću. Kljajić će brzo pokušati pronaći Jankovića koji nije uspio primiriti tu loptu, ali onda glavom uspio proslijediti prema Hrsu. Hrs na kraju nije iskontrolirao, pa su Vukovarci uzeli loptu u svoj posjed. Što se tiče nekog budućeg rasporeda, hajde da i to prođemo dok se na terenu ništa ozbiljnije ne događa. Vukovar pred sobom ima gostovanje u Solinu. Evo utakmica za koju ne znamo još gdje će se točno igrati. Zadnji put protiv Solina igralo se na stadionu Hrvatskih vitezova u Dugopolju. Vukovarci su tada prosuli pobjedu u posljednjim minutama susreta. Odigrali jednu lošu utakmicu, vodili do samog kraja autogolom Filipa Čuvića. Na kraju se Čuvić iskupio i postigao pogodak u 87. za izjednačenje. To je bio kiks naravno veliki, budući da se Solin grčevito bori za ostanak. Solin sa nekolicinom juniora Hajduka koji su igrali
finale UEFA-ne Lige mladih. Danas se bori za ostanak u ovoj prvoj nogometnoj ligi, već jako kasni za Orijentom 5 bodova, za Brskom 6. To je prvi sljedeći ispit momčadi trenera Novoselca, odnosno momčadi Vukovara. Ostao je sada netko od Vukovaraca ležati, čini mi se tamo Baltić, držeći se za nogu i sada je to problem jer već je peta zamjena spremna. S brojem 7 Ivan Baković će u igru, diže se Baltić, čini se da će s tim biti sve u redu. A Baković će ući umjesto Knola. Veliki pljesak za tima Tornesa Knola, za njegov trud i požrtvovnost. Danas se nije upisao u statistiku. Nije podebljao svoj konto golova, ali ono što je najbitnije kao momčad, da momčad dovodi 2:0, idu prema novoj pobjedi Vukovarci, prema 49. bodu, odnosno trenutno su na 46. I smiješi im se trobod, no nikad ne reci da je gotovo, i vidjet ćemo što nas čeka u još malo više od 10 minuta, plus sudačka nadoknada. Radošević kod lopte, vratio prema Tadiću, Tadić potom dugačko ispucavanje do najvišeg i najnižeg čovjeka na terenu, to su naravno Robin i Dobrijević. Jedan prekršaj sada Pejića u duelu sa Aleksićem. Aleksić je ostao na travnjaku, odmah korektno pružena ruka i malo razgovora sa četvrtim sucem. Berman kod lopte vraća Baltiću. Baltić će pokušati promijeniti stranu, pokušati naći Pelka, no ova lopta nije bila bog zna kako kvalitetna. Lijepo je Robin sada pritisnuo pa iznudio loptu za Vukovar, no sada će izbaciti iz igre zbog fair playa, ili ipak ne jer se pridigao Pejić, pa su Vukovarci ostavili loptu u svom posjedu, ali nisu krenuli prema naprijed, nego će ponovno iz zadnje linije preko Baltića i Tadića pokušati malo izvući goste iz te njihove obrambene formacije. Verman nije uspio sada zadržati loptu u svom posjedu i gosti nadiru po lijevoj strani. Imali sada šanse da ozbiljnije zaprite Mandiću. Povratna lopta prema Jankoviću, malo iza leđa očistili su Vukovarci i prekršaj je napravio Baković. Odmah žuri se gostima, naravno na ulasku smo u posljednjih 10 minuta, naravno da gledaju način kako što prije doći do 16 i do gola Vukovara i na taj način pokušati možda dovesti ovu utakmicu u nekakve neizvjesne vode. Ali treba iskreno reći, osim onog slobodnjaka Pluma, momčad Brska nije stvorila nikakve neprilike Mandiću u drugih 45 minuta. Lijepo se zagradio Janković, pa skroz na lijevu stranu, centaršut na drugu vratnicu, čisti Aleksić. Mogao je Aleksić možda je pustiti tu loptu da ode u goal out, ali nije ništa htio prepustiti slučaju, izbacio je u korner. Sada se malo ljuti i gostujući trener Krstanović pokazuje svojim igračima što bi trebali raditi u ovim trenucima kada traže povratak u utakmicu, kada imaju 2 gola za ostatka, a nepunih 10 minuta do kraja utakmice. Korner će izvesti s brojem 5 Filip Hrs, desna noga na prvu vratnicu, odbili su Vukovarci, no i dalje lopta za Bsk. Pušić vraća na desno do Hrsa koji će ponovno pokušati centrirati i to je sada nezgodno. Janković tuče, obranio je Mandić, ali ipak pogodak. Obranio je Mandić tu prvu loptu, možda je mogao malo bolje reagirati, no ona se odbila do nekoga od igrača Bska. Moram priznati da nisam vidio da li igra s brojem 25 u ovom trenutku. Igra 82. minute, Besma je rezultat na 2-1. Prijelaz pobjeda igrača brojem 29, Josip Tomašević. Sa brojem 29, Tomašević, da, evo on je sada ostao ležati. 29, Josip Tomašević, smanjio je vodstvo Vukovara na 2:1. U trenutku kada je lopta ušla u mrežu, Josip Marko Novoselac htio je poluditi od bijesa. Tipična ona nogometna, iskrena reakcija, puna emocija, naravno. Bio je Vukovar blizu da je treću utakmicu napravi jedan clean sheet, da podeblja tu obrambenu statistiku i da još malo
proslavi svog golmana Mandića, ali evo, Brski napravio ono što je Krstanović želio od njih, da uvedu ovu utakmicu u neizvjesne vode u posljednjih desetak minuta. 2-1, 83. minuta, sada se ukazuje pomoć Tomaševiću koji će morati napustiti teren na kratko. Neki je problem sa leđima, sa vratom. Hajmo vidjeti što će ovaj pogodak donijeti ekipi Brska. Hoće li sada svim silama krenuti prema golu Vukovara? Hoće li to možda Vukovarcima donijeti malo više prostora prema naprijed? U svakom slučaju gledat ćemo, nadam se, uzbudljivih desetak minuta nogometa. 7 minuta regularnog dijela plus Melnjakovo vrijeme. Sada griješi Baltić koji je pokušao predati u sredinu. Poskliznio se i pao. Otvara se puno prostora sada za Brsk i prilika je Brani Mandić. Ovaj pokušaj, sada je to bila šansa da Brsk u nepune 2 minute postigne 2 pogotka. Zabrinuto sada Novoselac sa ruba svog prostora gleda tamo prema 16-tercu svoje momčadi. Iz jedne komotne, komforne situacije Vukovarci su se doveli u neprilike. Puno sada igrača Brska na prvoj vratnici, to je cilj ovog udarca iz kuta, prizemna lopta, očistili su Vukovarci, ali ne idu prema tome da zadrže loptu u svojim nogama, nego panično izbacivanje, pa onda dosta daleko od svog gola došao Đilas. Ide jedna dugačka lopta na koju najbolje skače Baltić, pa iznosi Verman. Može li Robin zadržati? Može pronaći Pelka na lijevoj strani. Pelko je definitivno brži na nogama od Dobrijevića. Ulazi u 16, pa ga blokiraju gosti, ali uzima Robin. I onda gradi, ali ipak ne dovoljno kvalitetno. Iznudili su gosti loptu sa strane. Bacit će s brojem 20 Jajić, koji je sada već dosta prostora osvojio na ovaj način sa loptom u rukama. Tadić će vratiti do Mandića. Mandić sada prema desno, prema Bizmarku. Bizmark pod pritiskom, mora će Mandić sada ispucati tu loptu, to i čini prema sredini igrališta. Tamo je Baković koji se malo zagradio, no nije uspio proslijediti do Kolarića. Pao je sada i Radošević, ali je zadržao loptu u igri. Jako je agresivan tamo Hrs. I to se isplatilo jer je natjerao Vukovarce da još jednom bace loptu, onako kako bismo rekli, u bunar. Baltica da ne ide na prvu loptu, nego na ovu drugu. Pa onda jedna visoka svijeća, ponovno Baković tamo pod prekrišajem. Izmudio je sada slobodan udarac na nekakvih 40 metara. Prilika je to možda da Vukovarci izađu na polovicu gostiju, pa iz prekida pokušaju ugroziti vratara Đilasa. Verman je kod lopte, desno ima Kolarića, no nudi mu se, odnosno traži od Bizmarka da mu se ponudi Verman. Bizmark je sada dobio tu loptu pa vratio za Vermana. I lijepo se ubacio Kolarić, ušao u 16, no može li iznuditi barem korner u ovoj situaciji? Ne može. Ali do lopte će doći Bizmark i zagraditi dok nije napustila granice igrališta. U 87. minuta susreta, evo vidjeli smo u tom drugom dijelu 2 pogotka, ono što smo i željeli. Imamo neizvjesnu završnicu, Verman kod lopte, Verman osvojio nešto malo prostora pa predao Robinu. Robin ipak nije primio na najbolji način, ali tu je Verman kao osigurač iza Robinovih leđa i pod pritiskom Dobrijevića vraća skroz svom vrataru Mandiću. Lijepo Mandić nije htio napucavati, pa pronašao Baltića. Baltić i Verman, pa ponovno nazad za Mandića, pa će Mandić lijevom nogom ipak morati izbaciti tu loptu. Visoko skače Kljajić i lopta je za Vukovar. Povici iz gostujuće klupe, upute gostujuće momčadi kako ima još dosta vremena, još nekoliko regularnih minuta i da treba imati vjeru u to da će doći prilika za izjednačenje. Može li Bizmark odnijeti loptu? Može, pa onda lijepo Kolarić odmah iz prve na desnu stranu za Bakovića, centrašut u sredinu, laga zadaća za strijelca, pogotka za Brsk Josipa Tomaševića. Ponovno je Baković kod lopte, pa
nudi se Kolarić, puno je sada više prostora, jer je Brsk se mora otvoriti, naravno, tražiti taj drugi pogodak. Primirio je Robin, pa vratio za Aleksića koji je u poziciji za šut, blokirano, no Aleksić će ponovno pokušati doći do lopte. Nije uspio, čiste gosti iz svog kaznenog prostora i bit će lopta sa strane, tamo nakon dvoboja Bizmarka i Nikolića. Ubacit će loptu rukom Nikolić, odnosno prepustiti to Mekiću. Lijepo reagira sada Tadić ispred Dobrijevića koji je prešao na poziciju napadača za ovih nekoliko minuta, naravno zbog svoje visine i zbog dugih lopti koje su sada neminovnost. Budući da vrijeme teče neminovno i da uporno curi, da radi za Vukovar koji još uvijek ima prednost, ali evo imali su Vukovarci tu komforniju situaciju. Nažalost, po njih nisu uspjeli obraniti svoju mrežu i ovih 90 minuta, ali još uvijek imaju to vodstvo, još uvijek imaju priliku uzeti ova tri boda, neizmjerno važna za njih, za samopouzdanje ove momčadi. A mi polako, ali sigurno, ulazimo i u 90. minutu susreta na stadionu u Borovu naselju. Vukovar, Brsk, 2:1. Đilas će izbaciti, potjerao je Đilas sve svoje igrače tamo na polovicu Vukovara. Tadić skače, odnosi taj skok, pa onda Aleksić. Možda bi bilo bolje da je probao na stranu gurati ovu loptu, ovako je uvalio Bakovića u probleme koji je zaradio žuti karton ovim jednim hrvačkim zastavom nad Lukom Kljajićem. Još jedna javna opomena. Treći žuti karton u redovima Vukovara zaradio je Ivan Baković. Dakle, prije njega Bizmark i Verman. Centar šut na vrh kaznenog prostora. Penal! To je nogomet, da. Kazneni udarac, netko od Vukovaraca igrao je rukom unutar svog kaznenog prostora i doveo Brsk u priliku da dođe do boda ovdje u 90. minuti susreta. Vukovar ne može bez drame, tako je i ovoga puta 6 minuta sudačke nadoknade. To je najmanje. Evo, vidjet ćemo što nas čeka nakon ovog kaznenog udarca. Nisam, vjerujte mi, vidio točno tko je igrao rukom, ali dogodilo se upravo ono čega su se mnogi gledatelji ovdje pribojavali, da će doći do jednog prebacivanja lopte glavom. Aleksić, sada mi sugeriraju ovdje da je kapetan Vukovara igrao rukom i da vidimo sada, može li Mandić spasiti Vukovar? Lopta u jednu, Mandić gađa stranu, ali s brojem 9 precizan je Pejić Ilan za 2:2 u 90. minuti. Veliki povratak Brska ovdje na stadionu u Borovu naselju. Prema svemu sudeći, Vukovar je prosuo puno mlijeka danas. Nije ovo prvi put ove sezone da se događaju ovakve stvari. No hajmo vidjeti, 6 minuta sudačka nadoknada je pokazao ovaj četvrti sudac tamo prije nego što će se izvesti ovaj kazneni udarac, tako da imamo još sigurno 5 minuta nogometa. Što će jedna, a što druga ekipa napraviti u ovoj situaciji? Svjedoci smo velikih preokreta kada je Vukovar u pitanju u mnogim utakmicama, pa hajmo vidjeti hoće li taj preokret biti ovih 2-2 Brska ili će se Vukovar još jednom po ko zna koji put uspjeti vratiti i pokazati se kao karakterna ekipa. Izbacio je Đilas do lijeve strane, tamo je Nikolić kod lopte koji je pod prekršajem, nije se oglasio sudac, pustio je prednost, Bizmark će uzeti tu loptu ispred Jankovića, ali samo za kratko. Ulaze gosti sada u 16. Dosta panična reakcija sada u obrani Vukovara. Verman ipak uzima loptu, staje na nju i proslužuje Bizmarka koji je pod prekršajem. Ostaje ležati, ali Melnjak pokazuje da faula nema. Morat će sada zaustaviti igru da se vidi što je s Bizmarkom, hoće li mu biti potrebna i pomoć.
dosta često se ovo događa, ne kaže se bez vraga, da je 2-0 najopasniji rezultat u nogometu, jer se ekipa nekako uljubka u to, u tu sigurnost, a onda dođe jedan onako nezgodan, nespretni pogodak nakon odbijanca, nakon što golman obrani prvu loptu, pa u gužvi u petercu ipak gosti uspiju ugurati loptu u mrežu, potom ova nespretna reakcija Aleksića u 16-tercu, igranje rukom i kazneni udarac za gostujuću momčad, potom prekriče sada na Bizmarku. No, gosti definitivno u boljem momentumu, gosti u naletu i pokušat će definitivno ove 2-3 minute koliko nam je još ostalo još jednom probati ugroziti Mandića. Verman kod lopte može li proslijediti za Pelka, sada se nudi i Aleksić tu na lijevoj strani, Pelko pod pritiskom gubi loptu, iznudio je prekriče. Sada Verman gleda što mu je činiti, da li vratiti Baltiću ili gledati prema naprijed, ipak Baltiću. Pa onda Tadić, Tadić se riješio jednog igrača, riješio se drugog, može li predati, mora predati loptu ili će se dogoditi nekakva pogreška, to se upravo dogodilo. Sada Robin u prilici da to zaustavi, pa se nudi Aleksić. Robin se riješio jednog čuvara, potom izgubio kontrolu nad loptom. I sada ponovno kreću gosti preko Jankovića i tamo će ispred Hrsa očistiti Tadić. Hoće li doći lopta na desno do Bakovića? Hoće, Baković gađa Pelka, Pelko puca i nije stigao Robin do te lopte, ona će na kraju izaći van granice igrališta, još jedna prilika za Vukovarce, odlazi u nepovrat dok vrijeme teče. U samoj smo završnici ovoga susreta. 2-2, evo nakon onog možda malo siromašnog prvog dijela kada smo vidjeli po jednu priliku sa svake strane i pogodak Vukovara, u drugom dijelu tri pogotka i ponešto prilika i sa jedne i sa druge strane. Gosti su bili uporni, igrali su svoju igru svih 90 minuta. Iskoristili su neke pogreške Vukovaraca, vratili se iz mrtvih, izjednačili 2-2. I da sada su na pragu za njih velikog boda ovdje u borbi za ostanak. Sada Kljajić traži uput od četvrtog suca gdje točno mora izvesti ovaj aut. Malo na taj način pokušava ukrasti pokoju sekundu. To mu je uspjelo. Sada Kolarić napucava, onako malo bez veze. Pokušao je odmah brzo pronaći Robina jednom dugačkom loptom. A ponovno upute želi Kljajić. Odnosi loptu glavom Aleksić i ovog trenutka kraj je 2-2. Brski je nakon 2-0 stigao do velikog boda u završnici utakmice. Vukovar je ponovno prosuo dobiveno. Možemo možda reći po tko zna koji put ove sezone utakmica Vukovar je rješavala se u posljednjim minutama. Ovoga puta, nažalost, po momčad Vukovara i navijače Vukovara, Vukovar je ostao bez tri boda u posljednjim trenucima susreta. Toliko od mene sa stadiona u Borovu naselju. Lijep pozdrav! Reci kad skidam.